Ljubušak Petar Herceg Tonić, koji je prije točno 81 godinu tijekom napada na Pearl Harbor, žrtvujući svoj život, spasio preko 300 američkih mornara, danas je dobio svoj spomenik u rodnom kraju. Zbog svog nesebičnog čina, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Franklin Roosevelt posthumno ga je odlikovao medaljom časti Američkog kongresa, no medalja je u ruke obitelji stigla tek nakon 65 godina. A šta da kažem, to je nešto posebno kao vojniku. To su bile najveće počasti vojne. Dobio sam odlikovanje u ime predsjednika SAD-a Busha i njegovog izaslanika, zapovjednika svih pomorskih snaga za Europu. Bilo je možda 10 američkih generala, admirala, razna diplomatska predstavništva i bili su moja obitelj i rodbina iz sela i bilo je veličanstveno, stvarno to je nešto što se ne zaboravlja. U znak zahvalnosti i u cilju svjedočenja povijesti, grad Ljubuški podigao je spomenik u njegovu čast. Njegovo junaštvo i ono što je on ponio, svoju nesebičnost, hrabrost, žrtvu i svoje obitelji iz prologa iz naše Hercegovine, iz našeg Ljubuškog, i upoznati nove generacije koje dolaze. Evo, mi smo svjedoci koliko je naših ljudi kroz razne ratove i tuđe, a i naravno u našem domovinskom ratu, se vodilo istim načelima kojima se vodio naš Petar, svojom hrabrošću, nesebičnošću nas očuvala na ovim prostorima, da mi danas možemo ponosno staviti našu zastavu na jarbol, da možemo otvorno govoriti o našim junacima, da možemo dati počast našim palim borcima, tako da grad Ljubuški je jako ponosan. Ovdje je Petar na spomeniku, predstavnik Hrvata Ljubuškog kraja, Hercegovine, Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, jer to je njegova domovina kao što je bila i Amerika u vrijeme kad je dao svoj život za njim. Tako da ja mislim da je ovo pravi put, da i u ovoj sobi ovdje možemo svjedočiti o zapisima filma, pa hvala svima onima koji su taj posao uradili, našem Skoči Bušću i onima koji su realizirali ovaj projekat i ovaj predivni spomenik koji imamo ovdje. To je put. Jednostavno, Ljubuški se zna odužiti i majci, Ljubuški se zna odužiti svim žrtvama Domovinskog rata, pa na ovaj način smo povezali se i sa prostorom i vremenom Drugog svjetskog rata Sjedinjenim Američkim Državama. Predstavnici lokalne vlasti ideju za izgradnju spomenika dobili su nakon što je prošle godine snimljen dokumentarni film Heroji se ne zaboravljaju, koji govori o Hercegovom herojskom činu. Pa evo, Hrvatska radio televizija kao javni servis bavi se sudbinama Hrvata ne samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske, Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske. Pa evo, ova priča je nastala u Petru Hercegu Toniću, zahvaljujući gospodinu Nenadu Bahu koji je u Sjedinjenim Američkim Državama otkrio ovu priču i koji nas je potaknuo da tu priču ispričamo. I vrlo je bilo zanimljivo napraviti ovaj film. To su zapravo dvije priče u jednu. Jedna je priča o Petru i njegovom herojskom činu, ali druga priča o admiralu Laniju koji je svojom upornošću i svojom velikom željom uspio u tome da se ta medalja uruči pravim, to jest obitelji, pravoj osobi. Ideju za spomenik smo tražili kako najbolje simbolički prikazati Petrov čin. Naravno, u sve one elemente gdje se mora vidjeti da je on mornar, američki mornar, morali smo nekakav simbol koji će biti u biti poruka njegovog čina, onoga što je on uradio na brodu. Odlučili smo se zajedno u suglasju sa gradonačelnikom i Tihom da to bude simbol sidra, jer sidro daje sigurnost brodu. Dakle, brod bez sidra je prepušten buri i oluji, dakle, nosaju ga valovi. Tako je i Petar bio u biti jedan oblik sidra svim mornarima, jer da nije bilo Petrove hrabrosti, mornari bi stradali. Tako da, evo, taj simbol sidra i Petra idu jedno s drugim. Po ovom hrabrom Ljubušaku, koji je proglašen počasnim građaninom Američke države Utah, naziv je dobio prateći razarač Američke mornarice, kao i zgrada Dočasničke akademije.